Operacija Oluja je jedan od najsmjelijih i najbolje organiziranih poduhvata u hrvatskoj povijesti. Zahvaljujem od srca, koliko god da je to moje srce, svim onima koji su bili nesebični, tom malom broju pravih ljudi koji su se izložili za Hrvatsku. Ta pobjeda je isključivo i čisto hrvatska pobjeda. Pobjeda hrvatskog oružja, hrvatske organizacije, hrvatske vjere i zanosa. To je bila legalna i legitimna vojna operacija, pravedna operacija i to je činjenica. Ali ono što je najvažnije, trebamo jačati taj pobjednički hrvatski duh, domoljublje, bez obzira na političku pripadnost, bez obzira na svjetonazor. Ljubiti domovinu, ugraditi dio sebe u napredak, brinuti u javnom dobru, treba biti zadaća svih nas. Ostvarenom vojnom pobjedom pokazali smo da smo u teškim uvjetima uspjeli ustrojiti respektabilnu oružanu silu koja je u stanju obraniti i osloboditi svoj teritorij. Stoga danas odajemo priznanje pobjedničkoj hrvatskoj vojsci i hrvatskoj policiji koji su pod odlučnim vodstvom predsjednika Tuđmana na bojnom polju porazile zločinačku politiku velikosrpskog Miloševićevog režima, čime je osigurana opstojnost Hrvatske, dovršen rat i uspostavljen trajan mir. I zato su domovinski rat i pobjeda ostvarena u operaciji Oluja, prije toga u Bljesku i drugim operacijama, temeljci suvremene Hrvatske države. Budimo ponosni što pripadamo generaciji koja je prije 30 godina imala privilegij sudjelovati u povijesnom vremenu stvaranje Hrvatske države i ostvarivanje težnje hrvatskog naroda. Stvorili smo Hrvatsku, imamo Hrvatsku i bit će je i kad nas više ne bude. A dok smo još tu, smognimo snage naše domoljublje i zajedništvo koje smo imali u Hrvatskom domovinskom ratu prenijeti na naše mlade. I kad im je teško i kad pomisle da postoje puno bolja mjesta na svijetu, neka se sjete da smo i mi bili mladi. I nama je bilo teško, ali nismo odustajali.